Razvoj industrijske zone, poticanje poduzetništva, otvaranje novih radnih mjesta, gospodarski razvoj Nove Gradiške, ali i cijele Brodsko-posavske županije. Upravo to glavni su ciljevi industrijskog parka Nova Gradiška, razvojne agencije koja na njihovoj realizaciji aktivno radi. Zapravo je osnovana sa ciljem poticanja rasta malog gospodarstva. Znači, mi imamo trenutno u svojem vlasništvu imamo dva inkubatora, ovaj u kojem se sad trenutno nalazimo, koji je još 2006. ovoga napravljen, i novi inkubator koji se nalazi na kraju same zone, koji je stavljen u pogon 2018. Danas oni su dom brojnih poduzetnika kojima je prilika koju daje industrijski park olakšala u prvom redu početak poslovanja. Svrha tih inkubatora je zapravo poticanje rasta poduzetnika, pogotovo onih koji se trenutno, ajmo reći, startup poduzeća, mladih firmi do 2-3 godine poslovanja, gdje nudimo prostore od uredskih prostora po sufinanciranim cijenama, od proizvodnih prostora po sufinanciranim cijenama, s ciljem njihovog privlačenja i realizacije, recimo, njihovih poslovnih ideja itd. Ako ćemo govoriti o brojkama, ovdje je smješteno 20 firmi koje zapošljavaju 80 radnika. Industrijski park raspolaže sa 124 hektara građevinskog zemljišta u Novogradiškoj industrijskoj zoni. Mislim da je, recimo, prednost naše industrijske zone zato što je po meni jako dobro pozicionirana. Znači, od samog područja, od samog poteza od Zagreba prema Beogradu, na samoj granici gdje se nalazimo Europske unije i naših susjeda kojima smo zapravo zanimljivi za ulaganje ovdje. Imamo čak nekoliko naših stanara koji su iz Bosne uzeli urede za svoje poslovanje. Pa je, u zadnjih nekoliko godina otkad su došle, recimo, velike firme kao što su Empower, Klima oprema, kao što se sad gradi na kraju zone tvrtka i od Spojna tehnika, pa broj zaposlenih se samo u prošloj godini sa nekih 500 i sitno premašio brojku 1030-50, sad sve ovisi. Njihov posao, osim osiguravanja mogućnosti i uvjeta za poduzetnike, su i EU projekti. Brojne su, navodi Ivković, već proveli, drugi su u pripremi, a tu će se usmjeriti upravo u onom smjeru koji traži i Europska unija, zeleno i digitalno. Svjedoci smo zapravo da u zadnjih nekoliko godina se snažno potiču projekti te vrste, recimo, sa ciljem energetske učinkovitosti, znači, pogotovo zbog same porasti cijene energenata, struje. Jel, tako da, recimo, taj projekt Biosol, to je baš grad Nova Gradiška, prijavljivao sa gradom Šabac iz Srbije. Mi ćemo također vjerojatno aplicirati, recimo, sličan projekt na našu ovu stariju zgradu tehnološkog inkubatora, baš zato što imamo iskoristivost krova, recimo, koja se može konkretno pokriti, što za naše potrebe, što za potrebe poduzetnika koji se nalaze u našem objektu. Tako da smatram da je to smjer u kojem treba ići, jer, kao što sam već naveo, cijene energenata drastično skaču u nebesa i samo je pitanje vremena dok li će još daleko ići. Nastavit će, ističe, djelovati i u cilju osposobljavanja radne snage koja je najpotrebnija industrijskoj zoni. I tu pomažu upravo europska sredstva. Edukacije učenika, recimo, partneri smo na projektu RCK Slavonika, gdje smo obučili 10 polaznika za robotiku, recimo. Partneri smo s našom elektrotehničkom školom, obrtno tehničkom školom, gdje također imamo suradnju u edukaciji tih učenika. Znači, u nekoj budućnosti bi željeli možda da čak praksu odrađuju kod nas, jer, kažem, strojevi su dosta skupi, a same škole si vjerojatno u tom trenutno se možda ne mogu priuštiti tako nešto, a i nemaju se mogućnost prijavljivati na projekte, što zapravo je naša zapravo svrha te razvojne agencije, ajmo reći. Koliko su uspješni u svome poslu potvrđuju i već spomenute brojke. Novogradiška industrijska zona danas je primjer dobre prakse u Brodsko-posavskoj županiji, a industrijski park Nova Gradiška tu je da se razvoj i nastavi.